Sutra prvog dana nove godine, jutro toplo i vjetrovito. Na jugu i zapadu oblačno sa kišom, u ostalim predjelima suvo. Tokom jutra i prije podneva kiša će jačati. Popodne prestanak padavina uz svježije vrijeme, prvo na sjeveru i zapadu, a do večeri kiša će prestati i na jugu i istoku. Najviša temperatura vazduha danas je bila u intervalu od 10 do 15 stepeni, dok će sutra biti od 3 do 11. U utorak ujutru hladnije i umjereno oblačno, oko rijeka ponegdje magla. Tokom dana se nastavlja relativno toplo vrijeme uz novo naoblačenje sa zapada, temperatura od 6 do 12 stepeni. U srijedu oblačno i promjenljivo vrijeme uz povremenu kišu. Padavine će biti češće na jugu, a u ostalim predjelima kiša će biti povremena. Temperatura vazduha od 5 do 13 stepeni. U četvrtak se nastavlja toplo i promjenljivo oblačno vrijeme. Kiša će padati ponegdje na jugu i istoku, a u ostalim predjelima suvo. Temperatura vazduha od 3 do 14 stepeni Celzijusovih.